Bok svima ljudi, ja sam Gina, danas vam u ovom novom videu sa Minecraftom gdje ćemo igrati Survival. Znači, ostavili ste puno lajkova, šalim se, nisam vidio ništa jer to snimam poslije zadnje epizode. Znači, sad moram bježati od ovih idiota. Znači, šta idemo danas raditi? Danas idemo okolo, doslovno idemo okolo. Znači, vraćam se doma, uzimam sve stvari koje mi trebaju za put i idemo naći sve te kuće, sve te neke zaklane stvari koje su jako zanimljive. S tim vas ostavljam na trenutak, vidimo se poslije. Tako da, naciljamo kuću. I dobro ljudi, pročistio sam si malo ovaj inventor i sve to. Sad moramo vidjeti di smo mi. Znači, ono je istok, zapad, tamo je sjever i iza je jug. Mi bi trebali ići prema jugu, kako vidite, i trebali bi ići jugoistok. Znači, moramo ići ovako i poslije malo lijevo. Ej, evo me! Došao sam! Ovo je odlično, znači, došli smo, znači, full smo blizu, vidite, boje se ova mapa. I morat ćemo izgleda proći preko ove džungle, ovdje, bez da si polomimo noge. Znači, full smo blizu. I boje se kao mapa kad prolazimo, vidite kako lijepo. Baš je lijepo. Evo me, došao sam do mansiona koji je ogroman. Znači, ovo je strašno što su napravili ljudi. I svaki je drugčiji, ja mislim, pošto je to tako napravljeno. Ne znam da li ih je više u igrici ili je kao samo taj jedan, ali ne zanima me, uopće prekrasan i ja bi ga htio cijelog zaobići. Ljudi moji, ja ne znam koliko su jaki ovi mobovi, ne znam ništa. Znam samo da ćemo ovdje teško ući. Eto, još sam pao negdje. Svi govore kao da je dosta teško, mislim ja sam se dosta ojačao s ovim stvarima ovdje kad nisam snimao. I to baš zbog ovih stvarčica kao što je mansion. Znači, novi mobovi su došli, novi ovi kao zločesti villageri se zovu. Mi ćemo ih zvati crni sinovi. Zvaćemo i crni sinovi, zašto? Zato što su kao nekako tamni od običnih villagera, izgledaju opasno. I vjerovatno i greh parati pošto imaju sjekiru sa sobom. Dobro, ovdje će mi već trebati ovi blokići da se popenjemo. Znači, ovako i ovako. Gdje je ulaz, nemam pojma. Tu su samo neke krave koje ćemo rado ubiti. Sorry, bilo mi je dosadno. Obećajem da više neću ubijati krave samo tako. Evo ga, našao sam ulaz, znači ovo je ulaz. Ne bi htio ništa lomiti posebno. I ovdje već osvijetljeno. O bože moj, ali sam se usro. Makni se tamo budala jedna kad ti vrati polno. Dobro, osim toga što sam se usro grlica, ovdje već osvijetljeno, sve lijepo i to je dobro. Ovdje su neke sobe. Puno zombi, ne vidim nikakvog novog moba. Čuo sam neko sminju. O moj bože, nema sjekiru u ruci, ali bi trebao imati. Bože moj, kako je fora. I baca ovaj emerald, to je odlično. Ovo ću ja sad sve lijepo pregledati pa vam javim. Hoćete da su svi prazni, znači nema ničeg punog, zašto sam ovo napravio. Znači sve je prazno i kad razmislim bolje, ovdje bi se čak neko mogu bez problema useliti zato što je full je dobro ovdje. Ima sve često već postavljene i ogromne kuće. Ne znam zašto nemaju sjekiru. Zato što nemaju sjekiru zato što nisam... Evo sekundu. Ne, ispričavam se, mislio sam da nemaju sjekiru zato što imam neki resource pack, znači da imam one kao Minecraft onako drugčiji. Ali ne, nemam ništa, znači to je samo nekako njihov neki problem. Idemo vidjeti što imamo ovdje. Ovdje imamo neku sobu čudnu. Dobro, uopće nije ništa normalno. Ovdje je neki redstone na podu, neke gluposti bez očito postavljene. Ok. Ne znam što je ovo, ali čudno. Znači ovdje imamo pumpkin, imamo ga već doma, tako da neću ga uzimat, ne volim
lomiti ovakva mjesta, jer ipak ovo želim da ostane onako u sjećanju. Ostale sobe su jako čudne, znači imamo njih šta bi trebali imati sjekiru, ali nemaju sjekiru. Ali daju puno emeralda kako vidite. Ništa ljudi, idemo mi na drugom katu zato što ovdje na prvom nema ničeg i ja mislim da ovo ide kao svaki kat sve više i više i to jači i ovi mobovi i to takve stvari jer valjda trebalo biti to tako pošto dosta poznajem igrice i znam kako je to strukturirano. Znači ne znam koliko katova ima još, ja mislim da je ovo zadnji. I ovo bi trebalo kao biti onaj kao najjači neki idiot šta baca duhove, znači fore, jako fore, da. Iako ne vidim nikog, ne razumijem zašto to. A ovo je kao još jedan kat, znači 3 kata ima, ja mislim. I sad nema ničeg ovdje. Dobro, njega ćemo ovako. Evo ga, ovo je tu kao stvar ove neke budale letiće. Evo stvorio je totem, ovo nam treba i emeralde, ovo je odlično. Znači, duhove ne znam kako ću dobro, samo tako. I nisu nekako ni jaki, kako vidite. Ali prefora, imaju duhove u Minecraftu, čovječe, to je strašno. Dobro, jedino što nervira, ali nisu jaki, ja mislim, općenito, da vidimo što mi naprave. Ništa, slabi su. I prolaze kroz zidove, to su namjerno napravili, znači doslovno kao neki duhovi. Ovdje su ovi neki debili, bez sekera opet. Ne razumijem zašto nema sekera, recite mi dolje u komentare da li se vama to isto dešava. Može biti problem zbog verzije jer smo još u snapshotima. Znači nije potpuna verzija 1.11 nego je kao nešto, ajmo reći početno nešto koje nije još stvoreno do kraja. Znači tek će poslije dodati još te neke stvari. Ovaj spider izgleda kao luster čovječe. Ok, ovdje smo u problema jer su ovdje svi kao slabi su svi mobovi ovdje i ovaj totem što vam nisam ni pokazao. Znači ako nas sad ubiju, on će umreti umjesto nas. To ću vam pokazati dok izađe cijela verzija, cijela ova 1.11 verzija, pa ću vam pokazati šta sve možete s tim i koliko je to fora. Dobro, ovdje imamo još jedan kat. Ovi duhovi me smrdljivi prate još dan danas. Ovo je nekakav ring, kao ja mislim. Mislim, jako je zanimljivo ova mansion, tako se zove ta kuća kao. Stvarno jako zanimljivo, ovo je svijet, ja mislim. I fora su onako priče koje se već vrte kao oko toga. Zašto je ta kuća kao Herobrineova kuća, mislim, tako su i rekli da je ovo kao Herobrineova kuća i ono. Prefore, ovaj me nije vidio, na njih ću koristiti bow jer mi se ne da. Slučajno sam ubio ovoga. Jel mi on to bacio nešto? Dropao, da. Bacio mi je kao njegov... Dropao mi je njegov Iron Sword, zato što kao drži neki mač ovdje. Metal, ništa umre. Drži nekakav metalni mač i ono, fora su. Bilo je vrijeme da dodaju ove neke duhove u Minecraftu, zato što ono kao stalno se pričalo o Herobrinu, stalno se tako nekakve strašne priče, navodno, kao u vezi tog Minecrafta i još da nisu dodali ove duhove, ma daj. Fora, stvarno jako fora, ovo tu i ambijentacija je perfektna. Kako ovo rupa ovdje. Vjerovatno da imam, šta ja znam, 7 godina manje, što je onako prosjek Minecrafta, bi se oplašio. Iskreno vam kažem, još da imaju ovi tu sjekiru. Da dođem ovdje da vidim sve ove stvari, što me ubije i to bi me stvarno jako plašilo. Ovo je evo ga, još jedan napad njegov. I puno skine čovječe, skoro me ubije. Wow, Diamond Hoe. Inače nije mi trebalo, ali fora imat Diamond Hoe. Pumpkin Seeds, fora stvari koje nam neće nikad u životu trebat. Čak sam si napunio i slotove ovdje, nema veze to. Sad ćemo baciti ovaj liliped jer ja mislim da mi neće nikad trebati liliped, neće mi ni ovaj tu. Znate što ću vam reći?
kad pogledam malo bolje, ovdje imamo, što se desilo s ovim oh shit. Kad pogledam ovdje imamo puno knjiga, a knjige su jako vrijedne. Znači sad vama izgleda kao knjige, šta će ti knjige? Ja mislim da mi je ovo za sad najbitnije ovdje šta imam. Znači knjige. Zašto knjige? Zato što ja knjige potrošim puno vremena da napravim, a ima ih jako puno ovdje. I besplatne su. Mislim kako sam jedini igrač koji je došao ovdje i ono što mu se najviše svidjelo su knjige. Iako je jako fora ovaj mansion i sve to, ali lagano je. Stvarno je lagano. Predobro sam obučen i zato je zbog toga. Mogli bi bacit... Znači, ovaj bol. Mogli bi bacit onaj bol koji mi ne treba. Rekao sam da neću ništa razbijati ovdje, ali pošto mi se ne da izlaziti i tražiti ulaz, morat ćemo odavde izaći. Ovako, vjerovatno nećemo se više vratiti ovdje. Iako mi je žao, zato što ovu prelijepu građevinu nećemo više viđati, ali šta da se radi. Dobro, sad pokušavam izlaziti nekako ovdje bez da se polomim. Ne. Oh shit. Sreća da sam full jak, zato što inače bi ovdje dobro štete dobio. Da vidimo. Ovo ćemo se držati za uspomenu, kao pola ovako, pola onako. Stavit ćemo ga tu. Ćao, idem spavat.